Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Evo što izdajemo iz današnje emisije. Svjetski je dan darivanja krvi, dobročinstvo koje spašava živote. Radovi na Solinskoj zaobilaznici u finišu, garaže na vrhu Sučidra od danas popodne u funkciji. Počinje nogometno prvenstvo u Rusiji. Građani Splita 100% uz kockaste. Svjetski je dan darivanja krvi koji se svake godine obilježava 14. lipnja, kako bi se ukazalo na važnost dragovoljnog i redovitog darivanja krvi. Koliko krv znači i kako nekome može spasiti život, dobro znaju Splićani. Njih 20-ak jutros je do 11 sati došlo dati krv na odjel za transfuzijsku medicinu Splitskog KBC-a. Kako na splitskom odjelu izgleda jedan prosječan dan iz prve ruke, doznala je naša novinarka Lea Vukić-Petrović. Odjel za transfuzijsku medicinu Splitskog KBC-a trenutno na raspolaganju ima dovoljno zaliha krvi, ukupno 370 doza. Najviše im nedostaje krvne grupe A+. Situacija nije kritična, ali doktorica Hanija Dadić-Jadrić ističe zaliha nikad dosta. Nažalost, bolesnika je puno teških bolesti, prometnih nesreća i svega ostalog što traži da mi imamo dovoljne zalihe krvi da bi sve te pacijente mogli liječiti. A mi bez naših davatelja to ne bi mogli. Nema umjetne krvi, nema krvi koja se na neki način može proizvesti, pa da bi mi tako zadovoljili naše potrebe. Znači, nama trebaju zdravi ljudi koji će dati krv dobrovoljno. Život i zdravlje suvremenog čovjeka ugroženi su ozljedama i bolestima, pa u liječenju nekih bolesti krv je nezamjenjiv lijek. Jednom dozom krvi mogu se spasiti 3 života. Dobro to znaju Splišani Dino, Ivica i Tomislav, kojima ovo nije prvi put da daju krv. Evo, 35 godina imam, ovom je 11. put da dajem krv i osjećaj je odličan i drago me nekome pomoći. Godina imam 30, krv sam dao, ovom je 4. put i znači mi dosta da sam zna, počeo bi davati prije krve, od ranije dobi. Znači, osjećam se da ću pomoći nekome, ne daj Bože da i meni sutra bude trebalo. Evo, dajem krv od prošle godine, od 8. mjeseca, ovo mi je drugi put i znači mi to puno jer želim pomoći nekome kome je pomoć potrebna. Evo, nema druge zamjene za krv i mislim da je to jako potrebno jer svi se možemo naći u toj situaciji da jednog dana trebamo primiti krv od nekoga. 20 godina krv daje i Splićanin Saša Komesarović, koji je ovoga puta krv dao po 72. put. Kaže, osjećaj nekome pomoći je neopisiv. Lijepo je kad mogu nekom pomoći, da znam da se koristi u prave svrhe. Krv može dati svaka osoba dobrog zdravlja u dobi od 18 do 65 godina i u dobi od 65 do 70 godina ako krv daje jednom do dva puta godišnje. Žene smiju davati krv 3 puta, a muškarci 4 puta godišnje. Darivanje krvi kratko traje, a nekome može spasiti život. Davanje krvi traje u principu 7 do 8 minuta, ne bi smjelo duže od 10. Eto, to je jedan kratki vremenski period, ali jasno prije toga slijede provjera hemoglobina, razgovor sa liječnikom, pregled kod liječnika, mjerenje tlaka, pa to bude sve skupa nešto duže, ali u principu ako nisu velike gužve, nikad duže od 20 minuta do pola sata. Za normalno funkcioniranje Splitskog KBC-a potreban je ulaz od najmanje 100 doza krvi, priča nam doktorica Hanija Dadić-Jurić. Nalazimo se u dijelu transfuzije gdje se nalaze, kao što vidite, frižideri u kojima su koncentrati eritrocita provjereni i testirani imunohematološki i serološki, što znači spremni za izdavanje. I posloženi su po krvnim grupama. Doktorica Dadić-Jurić naglašava kako im je godišnje potrebno negdje do 23.000 doza krvi, koje uglavnom prikupe, a ako ne uspiju, onda se snalaze tako da traže pomoć iz drugih centara, a to su najčešće Zagreb i Varaždin. Te dosta vam traže kirurške grane sve, dosta traži kardiokirurgija jer to su veliki i opsežni zahvati na srcu, hematologija dječja i odrasla, centar za onkologiju. Tako to su nam udarni potrošači. Jasno, isto tako hitni kirurški na koji dođu prometne nesreće i koje isto često puta iziskuju potrošnju veće količina krvi. Da bi se osiguralo brzo, kvalitetno i sigurno liječenje bolesnika, potrebno je uvijek imati dovoljan broj davatelja krvi, odnosno dovoljne količine krvi u pričuvi. Zato iz Splitskog odjela za transfuzijsku medicinu apeliraju na sve one koji mogu da dođu dati krv. Krv nas sve povezuje, kada darujete krv, darujete život.
Stanovnici Splitskog vrha Sučitra sad se mogu bezbrižno parkirati do mile volje. Svoje limene ljubimca ostaće štivavati na svježi asfalt nove garaže za koju bi doduše trebali izdvojiti koji šold, ali bez garancije da ih čeka parkirno mjesto. Ali ipak treba priznat kako je sve bolje od toga da garaže uopće nema. No još jedan posao s cestovnom infrastrukturom ide prema svom završetku. Kilometarske kolone, gužva i šteta koju trpe vlasnici trgovina u Solinskom trgovačkom centru sutra su na pauzi do polovice rujna. Radovi koji izvode Hrvatske ceste na ulazu u Solin se užurbano dovršavaju kako bi od sutra osigurali obećanu protočnost objema trakama u oba smjera. Građani Splita, Solina, Kaštela i drugih okolnih mjesta sigurno nisu mogli dočekati početak projekata na rješavanju prometnih gužvi na ulazu i izlazu iz grada, a sada zapravo više ne mogu dočekati kraj prve faze. Zastoji gužve izazvane gradnjom trebali bi sutra napokon i prestati. Grad Solin je inzistirao na ubrzanim radovima. Po svim dogovorima sutra radovi trebaju završiti, pa će cesta biti napokon prohodna. Problem slabe protočnosti Jadranske magistrale od Solinske širine do Poljičke ceste u Splitu Hrvatske ceste planiraju rješavati u tri faze. Prva faza bila bi izgradnja spomenutog nadvožnjaka, a drugu fazu činila bi izgradnja ulazne rampe s istočnog kolnika ulice Zbora Narodne garde u Splitu prema obilaznici u smjeru Solina i izgradnja rampe za izravan prilaz obilaznice na Poljičku cestu. Treća faza bila bi rekonstrukcija raskrižja na širini u Solinu za koje se izrađuje idejno rješenje, a potom slijedi izrada kompletne dokumentacije. Inače, riječ je o raskrižju koje je po prosječnom godišnjem dnevnom prometu drugo najprometnije čvorište u Hrvatskoj. Radovima je Solin bio presječen na pola, za dolazak u Solin, Kaštela ili Trogir trebalo je jako puno strpljenja. Radovi su vrijedni preko 15 milijuna kuna, a solinskom gradonačelniku Daliboru Ninčeviću vrlo je upitna uopće opravdanost ovog nadvožnjaka u smislu prometnog rasterećenja. Grad Solin je vezano za prvu fazu gradnje imao konkretne zahtjeve. Sam gradonačelnik inzistirao je da se u tijeku izgradnje nadvožnjaka nastavi izgradnja rampe, odvojka iz pravca Splita na Matoševu ulicu kao i odvojak iz smjera Solina u pravcu Splita. Rezultiralo je to važnim dogovorom. Hrvatske ceste su se obavezale Solinu da će usporedo sa izgradnjom nadvožnjaka odmah naručiti i prometni elaborat, osigurati u svom proračunu sredstva za projektnu dokumentaciju, ishoditi potrebne dozvole te pokrenuti javnu nabavu za izvođenje radova na pristupnim rampama. Puno se Splićana pitalo ovih godina gdje je to nestalo ili gdje se maklo plavo stablo našeg poznatog i uglednog umjetnika Vaska Lipovca. E, sad više ne treba tražiti plavo stablo, ono je našlo nas, našlo je svoj novi komfor kod Doma mladeži u Splitu. Tamo je bila i naša kolegica Lea Vukić-Petrović i provjerila kakvu hladovinu baca Lipovčevo plavo stablo sada kod Doma mladeži. Nakon trogodišnjeg izbivanja, monumentalna Vaskova skulptura ponovno se vratila kući. Vraćanje Vaskovog plavog stabla, mnogi će se složiti, nije samo umjetnički eksponat, već jedan potpuno novi kulturni zaokret u gradu Splitu. Visoko oko 8 metara plavo stablo Vaska Lipovca napokon je postavljeno na zelenu površinu pored Doma mladeži, uz križanje ulice Slobode i Mažuranićeva šetališta, zahvaljujući suradnji grada Splita i udruge Vasko Lipovac. Kad smo ga postavili prvi put, to je bilo 2011. 13.7. postavili smo ga kao nekakav znak koji obilježava blizinu ateljeja Vaska Lipovca na obljetnicu njegove rođenja, 80. obljetnicu rođenja i 5-godišnjicu smrti. Tada je to stablo bilo prva skulptura u javnom prostoru nakon gotovo 20 godina. Dogodila se inicijativom dobrih ljudi, prijatelja i štovatelja Vaskovog djela i nekakvim našim trudom i zalaganjem i uz privolu grada koji je dozvolio da to postavimo. Ovo je sad nekako drugi put da se de facto ista stvar događa na drugoj lokaciji. Plavo stablo simbol je u čast preminulom slikaru, kiparu i grafičaru Vasku Lipovcu, koji je za sebe ostavio bogat opus koji predstavlja nezaobilazni dio identiteta grada pod Marijanom. Mislim da je stablo nekako preraslo
skulpturu u nekako užem smislu riječi koje ćete staviti, koje će neko reći se s nekome sviđa ili ne sviđa. Sama činjenica da to što ga nije bilo dvije godine nije izgubilo stablo ni na značaju, ni na popularnosti, niti je nestalo iz memorije naših sugrađana, mislim da dovoljno govori za sebe. I to što smo ga uspjeli vratiti i doživjeti da toliki broj ljudi dođe to pozdraviti, mislim da je također nešto što je posebno i rijetka stvar koja se dogodi. Iako je monumentalna skulptura Plavo stablo postavljena, još uvijek nije završena. Pa imamo projekt rasvjete koji je izrađen, ali sama rasvjeta još uvijek nije postavljena. Sad se trenutno kopa instalacija za struju, tako da nadam se u nekako kraće vrijeme dogledno da će i po noći biti jednako atraktivno kao i po danu. Kada bi se to moglo očekivati? Pa privremeno rješenje će biti možda sutra, preksutra, ali konačno za nekih 15 dana. Vraćanje ove jedinstvene skulpture u javni prostor okupila je obitelj pokojnog Lipovca, članove udruge Vasko Lipovac Val, brojne građane i ljubitelje svestranog umjetnika, koji je ostavio neizbrisiv trag svoje kreativnosti u hrvatskoj modernoj umjetnosti. Veliki dan danas za Hrvate u Srbiji. Stavljen je potpis na memorandum o osnivanju lektorata za hrvatski jezik i hrvatsku književnost pri Filozofskom fakultetu u Novome Sadu, čime će hrvatska manjina, čiji jezik je jedan od četiri službena jezika na području Vojvodine, dobiti ključno mjesto za znanstvenu podlogu i razvitak jezika na tim prostorima. Na projekt lektorata čekalo se punih 11 godina. Sredstva za rad lektorata pri Filozofskom fakultetu u Novom Sadu osigurat će Republika Hrvatska. U sutrašnjim vijestima donosimo širi izvještaj iz Novog Sada. Ovogodišnje jubilarno 20. kaštelansko kulturno ljeto donijet će preko 70 kulturnih, zabavnih i športskih manifestacija u svih 7 kaštela. Iako se program već odvija, službeno će se početak označiti 1. srpnja koncertom Ibrice Jusića i Klape Kaše na Brcu u Kaštar Starom. Jubilarno kaštelansko kulturno ljeto će obilovati brojnim glazbeno-scenskim spektaklima, predstavama, likovnim izložbama i pučkim feštama, a s ciljem da se kulturnim bogatim sadržajem upotpuni ovogodišnji ljetni ugođaj u gradu Kaštela. Preko 70 događanja, više i manje, znači brojka je tu kao i prethodnih godina. Uz tih 70 i nešto događanja imamo i 10 pučkih fešta. Ono što uvijek posebno volim naglasiti je, evo, između ostaloga i priča o Miljenku i Dobrili, koju evo doista zadnjih godinu dana mogu reći i brendiramo, predstavljamo i ljudima van grada Kaštela. Dakle, bogati program od zabavnoga do kulturnoga sadržaja. Otvaranje kaštelanskog ljeta ide sa Ibricom Jusićem i Klapom Kaše. Također je ove godine i 20 godina večere dalmatinske pisme, dakle, festival koji je nadaleko postao poznat. Događanja u okviru ovogodišnjeg kaštelanskog kulturnog ljeta će trajati puna 3 mjeseca. Također mogu izdvojiti i dugogodišnju organizaciju Smotre folklora koja se održava u Kaštel Kambelovcu za ljubav, tance i igraše. Mislim da je to 16. godina po redu da se i to organizira. I evo, doista, osim što imamo tu gostiju profesionalaca, veći dio kaštelanskog ljeta spada na naša društva, na naše udruge koji evo, vrijedno to rade sve ove godine. Kaštela su bogata udrugama, registrirano ih je preko 200, a 50-ak ih sudjeluje u programu kulturnog ljeta. U susret službenom otvorenju kulturnog ljeta idućeg petka održava se prva veća manifestacija. Tako je, 22. lipnja mi imamo već tradicionalno 9. put po redu revija tradicijskih nošnji i obrtništva Nostalgija, dani tradicije u Kaštelima i ovaj put kao i lanjske godine u Kaštel Novom, riva, sajam ekoetno proizvoda i otočnih proizvoda ove godine sa naglaskom na otočne proizvode sva ta tri dana, znači od 22. do 24.6. A onda imamo svaki dan, znači 22.6. zapravo na večer imamo reviju kaštelanskih nošnji i otočkih. Reviji prethodi i mimohod sa degustacijom kaštelanskih proizvoda, pićem dobrodošlice i tako malo uživanja u kaštelanskim delicijama. Dan poslije je rezerviran za međunarodnu večer. Imamo goste iz Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Slovenije. Oni će isto napraviti mimohod, kušanje njihovih delicija i naravno međunarodni etno program je u večernjim satima, sve na Brcu
u Kaštel Novom. Zadnja večer je posvećena večeri duhovne šansone, to je organizacije župe Svetog Petra iz Kaštel Novog i njihovih vrijednih pjevača, zborova, njihovih prijatelja iz drugih župa. Dani nostalgije dobar su uvod za kaštelanske goste kojih je sve više i više. Manifestacije su, mogu reći, za svačije ukuse, a možemo to tako kazati. Od gastrofešta kojih ima u svim mjestima kroz ova dva mjeseca do večeri ozbiljne glazbe koje opet ima u svim mjestima, mada najviše ovdje u Kaštel Štafiliću, a ove godine u Kaštel Štafiliću, u Kaštel Lukšiću i ove godine se uključuje na neki način Kaštel Gomilica i u novo obnovljenoj crkvi Svetog Jerolima, staroj crkvi, da se razumimo, i ispred Kaštilca, dakle jedna nova točka za događanja, tako da mislimo da će i ovo ljeto biti izuzetno zanimljivo. Pozivam sve naše sugrađane, pa normalno i njihove goste, evo, da nam se pridruže ovim događanjima kroz Kaštelansko kulturno ljeto. Kaštelansko ljeto je doista manifestacija za sve, od domaćeg stanovništva do stranih turista. Ponuda je napravljena tako da se za svakog može naći po nešto, svima pružiti sretne trenutke kojima će ispuniti svoj boravak u Kaštelima, a lijepa iskustva ponijeti kući. Gradu Kaštelima je odobreno gotovo 140 tisuća kuna od Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku za uređenje i opremanje novog dječjeg vrtića Radun kao i dječjeg vrtića Neven, jednog od najstarijih kaštelanskih. Resorno ministarstvo je objavilo rezultate poziva za prijavu projekata usmjerenih na poboljšanje materijalnih uvjeta u predškolskim ustanovama u tekućoj godini. Iz njega je vidljivo da su sredstva dodijeljena i kaštelanskim vrtićima. Ja bih rekla da je u Kaštelima jako dobra vijest što smo u zadnjih nepunih 5 godina izgradili 2 nova vrtića, a u rujnu će otvoriti vrata još jedan objekt privatnog vrtića u koji je osnivač uložio vlastita sredstva, a služit će predškolskom odgoju u Kaštelima. Kao šlag na torti je i ta su i sredstva od ministarstva koja su, će se uložiti na opremanje novog vrtića u Radunu u koji će se premjestiti vrtić koji je bio u najmu i bit će sada u vlastitim prostorima grada Kaštela. Ukupan iznos koji je potreban za realizaciju investicije nešto je manje od 600 tisuća kuna, dok je od ministarstva odobreno nešto manje od 140 tisuća. I naravno da će to pomoći gradu Kaštelima u određenoj mjeri, a prijavili smo se na natječaje Ministarstva za demografiju i oni su to prepoznali i dodijelili nam sredstva. Dio sredstava će se uložiti u opremanje vrtića Neven, to je jedan od najstarijih, ali po mom mišljenju i najljepših vrtića u Kaštelsu Čurcu. I naravno da ćemo to utrošiti da podignemo kvalitetu boravka djece u vrtićima. Program podrške poboljšanju materijalnih uvjeta u predškolskim ustanovama koncipiran je kao odgovor na razvojne prioritete lokalne i područne razine i predstavlja podršku jačanju socijalne kohezije i održivog razvoja kroz ulaganja. Tu financiramo i privatne i vjerske, imamo 11 objekata vrtićkih kaštelanskih, odnosno kojima je osnivač grad Kaštela. Isto tako sufinanciramo 500 djece u vrtiću Čarovni pijanino, 130 djece u vrtiću Sunce moje malo i oko 100 djece u 3 vjerska vrtića i mislim da je u Kaštelima postotak uključenosti djece u predškolske ustanove puno veći nego u ostatku Hrvatske i jako smo zadovoljni s time. Sredstvima ovog programa ministarstva pomoći će se osnivačima dječjih vrtića u provedbi projekata. Ulaganje u objekte dječjih vrtića pridonijeti će poboljšanju materijalnih uvjeta, kao i podizanju kvalitete pedagoških standarda te ravnomjernijoj dostupnosti programa ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. U okviru projekta Ruka pomoći u Cetinskoj krajini održan je okrugli stol na temu oblici potpore i podrške starijim osobama i osobama u nepovoljnom položaju. Na okruglom stolu je predstavnica Centra za socijalnu skrb Tanja Radan predstavila zakonske propise koji reguliraju socijalne usluge, mjere i programe namijenjene sprečavanju, prepoznavanju i rješavanju problema i poteškoća pojedinaca i obitelji te poboljšanju kvalitete njihovog života u zajednici. Lucijana Matković je ispred patronažne službe iznijela svoja iskustva u radu pružajući zdravstvenu njegu u kući za starije i nemoćne. Predstavnik obiteljskog doma za stare i nemoćne Libertas, Marko Kasalo, predstavio je usluge koje dom pruža te prisutnima podijelio sva svoja iskustva u radu.
Miško Kerekeš je u ime Gradskog društva Crvenog križa Sinj predstavio aktivnosti skrbi i brige o posebno ugroženim kategorijama stanovništva koje Crveni križ provodi. Potom je predstavnica Udruge za civilno društvo i kvalitetu življenja Crma Snježanka Jadrijević predstavila aktivnosti udruge o osnaživanju civilnog društva, aktivnom uključivanju građana, boljom kvalitetom življenja građana, poboljšanju zdravlja i zaštiti ranjivih skupina. Također je predstavila i projekt Trača do Busridu, kojem je cilj prevencija siromaštva i socijalne isključenosti starih osoba. Za kraj okruglog stola predstavnik Cerure Stipe Efendić predstavio program zapošljavanja žena na projektu Ruke pomoći u Cetinskoj krajini, objasnivši prisutnima što će žene iz projekta konkretno raditi, te ovom prigodom najavio i početak kampanje prema krajnjim korisnicima projekta. Zajednička poruka okruglog stola je da starije osobe treba imati kvalitetan i dostojanstven život, uključiti se u aktivnosti zajednice i izbjeći segregaciju i dostojanstveno živjeti do kraja života u poznatom okruženju. Kako bi ostvarili, potrebna je sinergija javnih ustanova, udruga, obitelji i drugih dionika. Na okruglom stolu sudjelovali su i predstavnici Caritasa, Udruge umirovljenika Sinj te predstavnici lokalnih vlasti i zainteresiranih građana. U Otavicama je održana svečanost otkrivanja spomen obilježja vitezu Domovinskog rata Antitoniju Meštroviću u organizaciji općine Ružić i udruge 142. Drniške brigade Hrvatske vojske. A u nazočnosti njegove majke Kate bili su i brojni suborci iz Domovinskog rata. Koncelebrirano misno slavlje u crkvi Presvetog Otkupitelja mauzoleju Ivana Meštrovića predvodio je župnik fra Jozo Jukić, nakon čega je podno Meštrovićeve glavice upriličena svečanost otkrivanja spomenika uz prigodni program u kojem je sudjelovala klapa Svete Jure, Hrvatske ratne mornarice, povijesne postrojbe Šibenska gradska straža i kliški uskoci te vodječke žudije. Spomenik kojeg je izradio akademski kipar Ivo Đuka otkrili su majka Kata, generalu Miru Ante Gotovina te izaslanik predsjednice Republike Hrvatske i vrhovne zapovjednice oružanih snaga Kolinde Grabar Kitarović, državni tajnik u Ministarstvu hrvatskih branitelja i ratni zapovjednik 142. brigade Hrvatske vojske Ivan Vukić. Tužan sam jer sam osobno poznao pokojnog Tonija kao hrvatskog dragovoljca, junaka, viteza. S druge strane, ponosan sam na to što je općina Ružić prepoznala to njegovo junaštvo i žrtvu njegove majke Kate i podigla ovaj spomenik koji je stvarno primjer kako treba lokalna samouprava odnositi se prema svojim ratnim junacima. Posebno pozdravljam majku Katu koja je dala svoga sina za slobodu kako bi stajali ponosi jer imamo Hrvatsku. To nije kada je trebalo bio među prvima, bio je najhrabriji među jednakima. Majka Katna podijela je najveću žrtvu koja je mogla ostati bez sina jedinca. Zauvijek ćemo čuvati uspomenu na Toni i zato i ovaj spomenik kao simbol mladenačke prolivene krvi za sve nas, kaže je među ostalim okupljenima načelnik općine Ružić Ante Pijuk. Ponosni smo na našeg Tonija, na našeg sumještana, našeg heroja Domovinskog rata koji je među prvima otišao u rat, koji je bio prvi među najhrabrijima, koji je dao sve ono najsvetije što može dati, a to je svoj život. Odrekao se svoga života, svoje obitelji, svoje djece, svojih prijatelja da bi imali slobodu, da bi imali slobodnu državu Hrvatsku. Odlukom predsjednice Republike Hrvatske i vrhovne zapovjednice oružanih snaga Kolinde Grabar Kitarović Antitoniju Meštroviću posthumno je dodijeljeno priznanje reda knjeza Domagoja sa ogrlicom za pokazanu hrabrost i junaštvo u Domovinskom ratu. Brigadir Ivan Vukić Niper odlikovanje je uručio majici Kati, načelnik općine Ružić Ante Piju, kojom je prigodno posjetio kako je generalu Miru Anti Gotovini općinsko vijeće općine Ružić još 7. rujna 2002. godine dodijelilo povelju počasnog građanina, a koju mu je uručio Ante Reljanović Bađo. U osnovnoj školi u Otavicama otvorena je izložba Nekad i sad kluba protuzračne obrane Koprivnica u suradnji sa udrugom 142. brigade Hrvatske vojske. Predstavljene su djela domoljubne tematike slikala Damira Kukavice te izložba Hrvatski ratni plakat 1991-95. Vojnog muzeja MORH-a autora Maja Reljanovića. Ante Toni Meštović rođen je 67. godine u Otavicama kao jedino dijete Mladena i Kate Meštović, a još u djetinjstvu je ostao bez oca. U ljeto 1991. godine pristupio je zboru Narodne garde te je ubrzo postao zapovjednikom lovaca na tenkove protoklopnog voda 4. bojne 113. brigade Hrvatske vojske. Ante je život izgubio herojski u izravnom okršaju sa najmoćnijim oklopnim vozilom srpskog agresora u Miljevačkom selu Ključ 7. prosinca 1991. godine. Akcija se sastojala od napada na neprijateljsko borbena vozila.
Izašli smo sa dvije zolje, Toni i prvu zolju. Prema nama išao je tank T-84. U toj unakrsnoj vatri Toni je ispalio zolju. Na to je neprijatelj uzvratio u svoj toj unakrsnoj vatri. Nažalost, naš zapovjednik Toni Mestrović izgubio je život. Time su se Petropoljci odužili svome Toniju koji je na to i dugo čekao. Posebno ganuta bila je majka Kata koja nije mogla suspregnuti suze za sinov jedincen i jedva je prozborila kako je mislila da su ga svi zaboravili, te kako je zahvalna što to nije istina. Utakmicom Rusije i Saudijske Arabije koja se igra u ovome trenutku započelo je 21. svjetsko nogometno prvenstvo. Hrvatska je smještena u skupinu D. A svoju prvu utakmicu igra u petak od 21 sat kad će se susresti s Nigerijom. U skupini s Hrvatskom su još Argentina i Island. Očekivanja javnosti su velika. Mnogi analitičari, kako domaći tako i strani, uvjereni su da Hrvatska može daleko. Kada se pogledaju imena u reprezentaciji i klubovi za koje igraju. Hrvatska je jedna od najboljih reprezentacija na turniru, no mogu li izabranici Zlatka Dalića zaista napraviti iskorak u posljednjem pokušaju generacije? O tome sve znaju Splićani. Volio bih da osvojimo prvo mjesto, dakle da budemo prvaci svijeta. Sinoć sam gledao retrospektivu one čarobne godine kad smo bili treći. Mislim da nam nedostaje one snage, nažalost posljeratne snage, gdje narod i igrači stvarno davali više nego što bi inače se davalo na terenu. Ako Dalić, a je već spojio te čarobnjake koji igraju vrhunskim klubovima, vrhunski balun, nemam šta očekivati. Ja balun volim, igrao sam ga, ja sam uvjeren da ćemo vrlo daleko dogurati. Ja mislim da će doći do finala. Nije to tako lako reći, ali ovisi o tome koliko smo uigrani, koliko smo sposobni. A ovo priča o sreći, sreću samo imaju oni koji ne znaju, njima je potrebna sreća, a oni koji znaju, njima sreća nije potrebna. Ne znam kako se to završtalo. Ja se uzdam da ćemo biti pobjednici. To će se tek vidjeti, ne mre se ništa naprijed reći. Čujte, imamo ekipu, imamo dobrog izbornika, svjetske igrače koji igraju po evropskim klubovima, vrhunskim klubovima, sad. Samo malo sportske sreće. Uvi bi volila da pobjedi, neka da izgubi. Naravno da žive za Hrvatsku. Ko da više pineskom, bit će bolje. Dodajemo za kraj sportskog bloka kako je savjetnik Dinama i dužnosnik Hrvatskog nogometnog saveza Zdravko Mamić priveden od strane bosansko-hercegovačke policije, te će biti odveden na sud u Sarajevu gdje će se raspravljati o njegovom izručenju Hrvatskoj. Mamić je uhićen na osnovi međunarodne tjeralice raspisane nakon prvostupanjske presude po kojoj Mamić kriv za financijske malverzacije i osuđen na 6,5 godina zatvora. Sutra se očekuje oblačno ali suho vrijeme. Najveća dnevna temperatura je do 27 stupnja Celzijusovih. Vjetar sjeveroistočni u slabljenju. Pogledajmo još jednom najbitnije vijesti dana. Svjetski dan darivanja krvi, dobročinstvo koje spašava živote. Radovi na Solinskoj zaobilaznici u finišu, garaže na vrhu Sučidra od danas popodne u funkciji. Počinje nogometno prvenstvo u Rusiji. Građani Splita 100% uz kockaste. Bilo je to sve u vijestima, ostanite uz naš program. Do gledanja.